Sva mi je kuća bila u vodi. Bilo mi je više od metra u kući. I bila sam u komšiluku 3 mjeseca i u dvorištu sam bila, te stvari sve iznijela, ništa nisam mogla sačuvati, loša, blaga, ne mogu živjeti tu. Sad mi je ovo dobro došlo i sad mi je dobra kuća i svima hvala i meni je sada sasvim drugi život. Imali smo dakle preko 200 milijuna maraka štete na materijalnoj imovini i zahvaljujući Europskoj komisiji, odnosno programa UNDP-a koji su realizirali većim dijelom sredstva Europske komisije, 7 milijuna i 300 tisuća maraka je uloženo dakle, u obnovu preko 1000 stambenih objekata, 3,5 milijuna maraka je uloženo u obnovu javnih objekata, evo danas smo vidjeli neke od njih, u naše domove zdravlja, u škole, u centre za socijalni rad, u vrtiće, u centre za starije osobe. Isto tako je 1.300.000 maraka uloženo u oporavak, ekonomski oporavak prvenstveno poljoprivrede koja je ovdje nama jako bitna. It's a sign of how, if we work together as Europeans, European Union, the citizens of local communities such as this one, Bosnia and Herzegovina, what we can achieve. Na ovoj lokaciji postoji zgrada Centra za zdravo starenje, isto tako zgrada Doma zdravlja i zgrada dječjeg vrtića. Svi ti objekti rekonstruirani su uz pomoć sredstava Europske unije u periodu nakon poplava. Upravo iz tog razloga općinsko vijeće je donijelo odluku i proglasili smo ovu lokaciju trgom Europske unije. But we will continue to work. We learned a lot from this experience. We learned how to listen more to the local communities to meet their needs. To je jedna poruka zahvalnosti, a isto tako i poruka budućim generacijama koje budu dolazile kako bi znali ko su oni koji su nam pomagali u najtežim trenucima.